Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 30. srpnja 2024. godine. Matej 13:36 do 43. Autor otac Lorenzo Montecalvo. Nikad ne reci: taj čovjek je đavao. Đavao je samo jedan. Čovjek koji čini zlo živi pod djelovanjem đavla. On sluša glas đavla i prevaren je njegovom riječju koja je riječ laži. Kad se đavolska riječ ukorijeni u srcu čovjeka, nije ju lako iskorijeniti i ona brzo raste. Ona raste i razvija se više nego riječ Božja. U svijetu i na njivi crkve uvijek će biti kukolja, jer sijač lošeg sjemena nije besposlen. Đavao je lukav i čim vidi da kršćanin ne bdije i ne moli, odmah ulazi u njegovo srce da posije sjemenje oholosti, nasilja, zavisti, požude, mržnje, pohlepe i neumjerenosti. Veliki problem današnje crkve je lijenost mnogih sijača riječi Božje. Ako živimo kao prava djeca Božja, svi smo pozvani sijati riječ Božju u zgodno i u nezgodno vrijeme. No po mom mišljenju, oni koji su pozvani vršiti poslanje sijanja riječi Božje, prije svega su posvećene osobe. Nema prave vjere gdje se ne uči i ne sluša riječ Božja. Nepoznavanje riječi Božje plodno je tlo za zavođenje lažima đavla koji danju i noću podmuklo i lukavo sije zlo u srca ljudi koji su prazni Božje riječi. Ti, brate ili sestro, koji me čitaš u svojoj obitelji, na mjestu gdje djeluješ i radiš, i u kršćanskoj zajednici koju pohađaš, siješ li sjeme razdora i podjele ili sjeme ljubavi, mira i sklada? Ako siješ sjeme kukolja, odmah se obrati, inače će Božji sud nad tobom biti strašan. Amen. Aleluja.